je moguće organizirati hodočašća u Međugorje, uvijek pazeći da ne budu tumačena kao priznanje poznatih događaja koji još zahtijevaju ispitivanje sa strane crkve, to jest da ne stvaraju na bilo koji način zabudu ili dvosmislenost u doktrinarnom smislu. Isti kriterij moći će biti primijenjen na pastire svakoga reda i stupnja koji žele poći u Međugorje i tamo slaviti ili suslaviti i na svečan način. Medjugorje, 12. svibnja 2019. Luigi Pezzuto, apostolski nunci u Bosni-Herzegovini, Henryk, apostolski visitator s posebnom ulogom za župu Međugorje.